Oluja 95 naziv je izložbe postavljene na postamentima na Korzu povodom 29. obljetnice vojno-redarstvene operacije Oluja. S ponosom se moramo sjetiti da prije 29 godina Hrvatska pokazala svoju snagu, odlučnost da bude samostalna i evo na poziciji koju je danas. Međunarodno priznata, čimbenik svijeta, prepoznatljiva, jednostavno možemo biti sretni i da možemo obilježiti ove naše dane, dane pobjede, dane zahvalnosti. Operacija Oluja trebala je trajati 7 dana u 3 faze, a bila je završena u 4 dana. Vojno-redarstvena operacija Oluja je kruna svih bitki u Domovinskom ratu. Ona je bila jedna sinergija kompletne, što bi rekli, snage hrvatske intelektualne i vojne komponente političke, gdje smo pokazali svima da zajedništvo Hrvatske sa svim njezinim strukturama možemo doći do pobjede. U Oluji je sve ukupno sudjelovalo 140 tisuća hrvatskih vojnika, od čega ih je 30 tisuća iz bornog područja Gospić, u kojem su djelovale 3 županije, Ličko-senjska, Istarska i Primorsko-goranska. Na kraju tog dana, na kraju operacije, imali smo oslobođenu državu i imali smo perspektivu. Živimo ono za što smo se borili. Dio smo Europske unije, dio smo međunarodnih organizacija, Hrvatska je poznata i prepoznata upravo zbog onoga što nas je krasilo i u Domovinskom ratu, zbog kvalitete, snage i veličine hrvatskog čovjeka. I danas mi vidimo kad je Hrvatska članica i NATO saveza da je hrvatski vojnik, hrvatske oružane snage priznate i cijenjene ne samo u Europi nego i širem svijetu. Ono što je Oluja na neki način počela, to je u stvari taj san živimo i danas. Uvijek kažem da smo bili i ostali ono što smo najbolje znamo, Hrvati. A hrvatskim braniteljima je njihove dane čestitao i župan Primorsko-goranske županije. U ime Primorsko-goranske županije čestitam svim braniteljima dan domovinske zahvalnosti, dan pobjede i dan hrvatskih branitelja. Naša županija je bila uz Istarsku ona koja je dala najviše ljudi, najveći odaziv na mobilizaciju. Imamo 222 poginula i slava im u ime nas svih koji danas živimo u Slobodnoj Republici Hrvatskoj. Izložba o operaciji Oluja ne samo da osvjetljava ključne trenutke hrvatske povijesti, već i odaje počast onima koji su sudjelovali u oslobođenju domovine.